je prema očekivanju svoje godišnje obraćanje Kongresu SAD-a iskoristio za odbranu svog sedmogodišnjeg učinka u Bijeloj kući. U okviru jednočasovnog obraćanja američki predsjednik se dokazao od niza ekonomskih, sigurnostnih i vanjsko-političkih tema. Buševi savjetnici se nadaju da će realizacija obećanja o smanjenju poreznih stopa uspjeti osigurati podršku birača predsjedničkom kandidatu Republikanske partije na američkim predsjedničkim izborima u novembru tekuće godine. Pogledajmo izvještaj. Većina političkih analitičara i mas medija je prije Buševa obraćanja Kongresu najavila